Vi znate da smo mi nakon izdanja narodne obveznice početkom godine, negdje u ljetnim mjesecima, nakon svih onih informacija koje smo dobili i uvidjeli o otežanom kamatnom prijenosu, dakle o određenim poteškoćama u transmisijskom mehanizmu, o poteškoćama u smislu prijenosa ključnih kamatnih stopa Europske središnje banke, o zaostajanju naših depozitnih kamatnih stopa za drugim državama članicama Europske unije, odlučili ponuditi hrvatskim građanima trezorske zapise koji predstavljaju vrijednosni papir, dakle dužnički vrijednosni papir koji se prodaje uz diskont za razliku od narodne obveznice. I po prvi puta ćemo sada predstaviti osnovne elemente tog vrijednostnog papira, odnosno predstavit ćemo mogućnost koju hrvatski građani imaju u smislu participacije, sudjelovanja u emisiji ovih vrijednostnih papira, dakle trezorskih zapisa po prvi puta u Republici Hrvatskoj, dakle trezorski zapisi u kojima građani mogu sudjelovati već i u prvom krugu, odnosno upisa na primarnome tržištu. Ono što je isto tako bitno za istaknuti, do sada je postojala mogućnost da građani putem svojih brokera ili nekih drugih agenata isto tako sudjeluju na ovom tržištu, međutim to je bilo uglavnom namijenjeno za velike igrače, velike investitore, ulagače koji su jako dobro znali što znači trezorski zapis. Nama je ovdje cilj, naravno uz povećanje participacije građana u javnom dugu, proširiti i ulagačku bazu, proširiti bazu investitora u javni dug, a naravno i povećati razinu financijske pismenosti. I zbog toga smo odlučili nakon emisije Narodne obveznice najaviti i ovo izdanje trezorskih zapisa koje će imati dospijeće do, dakle, godine dana. Godina dana će biti rok dospijeća. Zagrebačke burze, mislim da je jako važno naglasiti i pojasniti razliku između trezorskog zapisa i obveznice. Dakle, za obveznicu građani, odnosno ulagači, upisuju nominalni iznos i onda dobivaju onu kuponsku kamatnu stopu. Za narodnu obveznicu će biti prva isplata kupona 8. ožujka, druga isplata 8. ožujka 2025. I isto tako će građani u tom trenutku dobiti i onaj nominalni iznos izdanja. Za razliku od narodne obveznice, trezorski zapis nema tu kuponsku kamatnu stopu, dakle ne isplaćuju se kuponi nekakvom periodičkom dinamikom, da tako kažem, već se kupuju trezorski zapisi uz popust, odnosno diskont, i onda se nominalna vrijednost dobije po dospijeću, vidjet ćete konkretno po kojim brojevima se radi. Jako je važno da se raspita o rokovima provođenja transakcije, jer transakcija mora biti provedena do 20. studenoga. Jer dakle, ako uplaćuje se iznos taj u banci, do tada mora biti provedena transakcija. Možemo dalje. Ovo su dokumenti koji su potrebni za upis, dakle za punoljetne fizičke osobe koji su državljani Republike Hrvatske. Treba imati važeću osobnu iskaznicu ili putovnicu, a za punoljetne fizičke osobe koji su strani državljani, ali su rezidenti u Republici Hrvatskoj, važeća osobna iskaznica ili putovnica ili boravišna iskaznica stranca te potvrda o rezidentnosti. U slučaju da se upis obavlja u ime druge poslovno sposobne fizičke osobe, a i to će također biti omogućeno, uz navedene dokumente bit će potrebno priložiti i ovjerenu punomoć i mi ćemo, kako bi olakšali to građanima, a to je bila praksa i kod narodnih obveznica, taj obrazac punomoći također staviti na našu web stranicu, tako da građani ne moraju razmišljati o tome kako treba ta punomoć izgledati, nego jednostavno preuzmu taj obrazac, popune ovjere i mogu na taj način, odnosno pomoću tog obrasca, također upisati trezorske zapise i za nekog drugog.